Tomislav Bronzin već je u srednjoškolskim danima bio tehnički direktor jedne tvrtke, no od djetinjstva ga je motivirala želja da jednom pokrene vlastiti posao. San mu se ostvario prije 6 godina, kad je nakon studija na Fakultetu elektrotehnike i računarstva osnovao malu obiteljsku tvrtku za razvoj internetske komunikacije. Ubrzo su uslijedile mnogobrojne nagrade i priznanja za postignuća i patente na tom polju. Neka od najpoznatijih informatičkih imena koriste se uslugama upravo njegove tvrtke. Zadnje 2 godine smo imali Hrvatske šume i Hrvatske željeznice, dakle radili smo na razvoju najmodernijih prijenosnih računala i zadnji projekt praktično koji se već duže vremena dešava, to je portal hrvatskih znanstvenika u suradnji sa Nacionalnom sveučilišnom knjižnicom i sada isto tako Ministarstvom znanosti, obrazovanja, športa i Carnetom. To je dakle ta 3 projekta prilično velika za recimo naše prilike su naš ponos praktično. Kad god se pojave nove tehnologije i problemi u radu s njima, zovu ove stručnjake. U tehničkim spoznajama uvijek su korak naprijed, pa ipak biti uspješan u struci nije isto što i biti uspješan poduzetnik. Tvrtka je smještena u prostorijama Tehničkog parka Zagreb, već godinama pravog rasadnika inovatora i uspješnih poduzetnika. Iako su imali njihovu nesebičnu potporu, prve su godine bile teške. Nije dovoljna ideja, čime se baviti, niti želja naravno, nego je potrebno jako dobro proučiti i tržište, istražiti tržište i isto tako se pripremiti za ono što na tržištu čovjeka očekuje. Nije dovoljno biti najbolji danas, nego morate imati još nekakve prednosti, upornost, tvrdoglavost neke puta, a ja bih rekao evo i ono što smo mi ovdje srećom imali u Tehnološkom parku, a to je velika podrška koja ne znam zapravo da li negdje u svijetu takvu podršku može poduzetnik očekivati. Nemaju svi poduzetnici tu sreću da im kolege pomažu i podržavaju ih. Zato se unaprijed trebaju naoružati strpljenjem i samopouzdanjem. Nisu baš svi ljudi stvoreni za poduzetnike i to je sasvim u redu. Ne? Dakle, postoje ljudi koji žele riskirati, koji žele ulagati, koji su i spremni naravno to napraviti, s obzirom da većina nas imamo i svoje obitelji, pa to baš nije tako jednostavno. Možda kad smo bili malo mlađi bilo to sasvim drugačije. I mislim da za tih 10%, 15% ljudi koji će uspjeti, naravno puno više ljudi ima predispozicije da budu poduzetnici, ali 10-15% od ukupnog broja ljudi koji su radno sposobni će vjerojatno uspjeti jednog dana u tome da bude poduzetnik. Iako postati uspješan poduzetnik u Hrvatskoj na trenutke zvuči gotovo nemoguće, uspjeh Tomislava Bronzina svjedoči suprotno. Vjerovali ili ne, takvih kao on ima još mnogo. Samo o njima ne govorimo dovoljno.